Veliki je ili Sveti četvrtak, početak vazbenog trodnevlja, spomen posljednje Isusove večere kojim je ustanovio sakramente Euharistije i Svetoga reda, stoga je i dan svih svećenika. Za velečasnog Florijana, Euharistija je bit svega, izvor života u punini s Bogom. Jer bez Euharistije, bez hrane od koje uistinu svi živimo, oni koji žele živjeti puninom života, teško je promišljati uopće svaku, pa i onu najmanju muku i najmanji križ i trn. Zato je Veliki četvrtak po sebi nešto što je temelj našeg kršćanskog života, a uvodi nas uvijek prema onoj nadi u uskrsnuća. Veliki je četvrtak jedan od liturgijski najbogatijih dana u godini. Na misi Večere Gospodnje primamo svetu pričest u simbolu posvećenog kruha i vina. Kao što je Krist ušao u hostiju, ušao na svoj božanski način i postao nazočan u malom bijelom komadiću kruha, neprimetan, nazočan, tako on poziva i vjernike da i mi svojim životom budemo nazočni, uočljivi, prepoznatljivi, ona živa crkva, ono tijelo Kristovo, imamo milost da budemo lice Kristovo u svijetu. Isus nam također na posljednjoj večeri ostavlja u baštinu i zapovjed ljubavi. Mi smo, doduše malo u našoj maniri suvremenosti, oslabili tu Kristovu zapovjed i nekako je dosta površno doživljavamo. Vjerujem da uistinu onaj tko je prepoznao Krista u Euharistiji, on može, zaista može i doslovno oprati noge svom bližnjemu. Jer Krist nas poziva najprije na doslovni čin, onaj snažni čin djelatne ljubavi. A u dubini Kristova poslanja ukorijenjeno je i poslanje i zvanje svakoga svećenika. Sve ih je manje u sve većem obimu posla u vinogradu Gospodnjem. Svakako da nedostaje svećenika ako gledamo na jedan izvanski broj, na način, na ono pastoralno djelovanje koje smo, pa vjerujem i milošću i snagom Duha Svetoga, sami sebi stvorili. Međutim, onog trenutka kada bude trebalo više svećenika, jer Bog vodi crkvu, ne vodimo je mi, Gospodin će dati više svećenika. Tako da ja neću reći da nedostaje svećenika. Svećenika koliko je danas potrebno, ima dovoljno. Samo da li smo rasporedili ono služenje Kristu i crkvi između nas i naše braće i sestre laika u Kristu, o tom bi se dalo možda malo promišljati. Na Veliki četvrtak vežu se crkvena zvona. Nećemo ih čuti sve do poklika Aleluja, tek u obredu navještanja evanđelja tijekom vazbenog bdijenja na Veliku subotu navečer i slavlja uskrsnuća Kristova. Svi obredi slavit će se bez vjerničkog puka, a kroz sve ove svete dane crkve će u određeno vrijeme biti otvorene za osobnu pobožnost, adoraciju i molitvu pred presvetim. Sukladno odredbama i civilnog stožera i Hrvatske biskupske konferencije, crkva će biti otvorena, čovjek će imati mogućnost da nekako u ovom traženju sebe, u onoj punini, ipak malo zaviri, dodirne, pogleda prema svetotajstvu, prema uskrsnom Kristu, a onda tog uskrsnog Krista živi u svojoj svakodnevici. Na sutrašnji Veliki petak nema mise. Obilježava se sjećanje na Isusovu muku i smrt na križu. Obavezen je post i nemrz. Ne jede se meso, dopušten je samo jedan obrok u danu. Uočit ćemo dominaciju crvene boje koja simbolizira prolivenu krv i Kristovu mučeničku smrt na križu.